Pazi. Pusti ga malo, neko ode od obale, tako. Drži se, pazi, ne smiješ naprijed, ni malo nadzad se, tako. Osjećam kako on prolazi. Osjećam kako svaki put pređe preko nečega. Evo ga. Neće ono kako je. Nemoj dalje, pazi. Čekaj, nemoj. Slikaj ga. Aha. O. Spala.
Evo, poši, stani. Eno ga tamo, eno ga tamo. Viš kako je štap savijen? Aj, pritegni košicu. Čekaj! Bravo, okej. Ajde, robo, uživaj. Evo još.